U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine Isuse Kriste, Ti koji si svjetlost i radost našega života, daruj nam, molimo Te, svoga duha siromaštva, da nas štiti od svih zala. Daruj nam duha poniznosti i jednostavnosti, da nas oslobađa od robovanja nama samima. Daruj nam smisao i velikodušno razumijevanje križa, da možemo ljubiti samo Tebe, te po Tebi i u Tebi sve ostalo, ljude i stvari. Iznad svega, Gospodine, daj nam čisto srce i tijelo, da možemo sijati radost gdje god prolazimo, da se zauzimamo za dobro, a budemo protiv zla, da pomažemo braći u kojima si Ti prisutan, da svaki dan činimo dobra djela i da tako budemo što bliže Tebi. Pogledaj, Gospodine, naše duše i naša srca, koja su spremna odazvati se na svaki poziv dobra. Daj nam radost da budemo veseli navjestitelji Tvoga kraljevstva. To Te molimo, Gospodine, po majci Tvojoj i našoj, Djevici Mariji, i po našem seravskom ocu, kojega smo izabrali za vođu na našem putu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Hvaljen Isus i Marija, znamo da je petak, stoga se družite s Framom Mostar kroz savršeno veselje. Ovoga puta donosimo vam jedno stvarno veliko veselje i poseban događaj za nas framaše. U pitanju je obred primanja i obećanja koji se održao upravo na blagdan duhova 23.5. u crkvi Svetog Petra i Pavla ovdje u Mostaru. To je najvažniji događaj za nas i cijela godina nas vodi k tome. Događaj kada se nove osobe službeno primaju u framu, neke daju svoja prva obećanja, a neke svoja obnavljaju. Neću vam mnogo govoriti o tome, prvi je susret u mjesecu, stoga otkrivamo kolumne naših framaša, koje također možete pročitati na našoj web stranici Frama Mostar. Poslušajmo sada kako je to jedna naša framašica kroz kolumnu pokušala bar malo vama približiti značenje samog obreda. Duh Sveti, poznata nepoznanica, tako vidljivo i nevidljivo prisutan uvijek i svugdje, djeluje, oblikuje, brusi. I baš na blagdan duhova, 23.5. na rođendan crkve, posebno se osjetila njegova prisutnost u gradu na Neretvi. U gradu koji diše i živi u mladenačkom ruhu. U gradu koji je kao putokaz, stoji na raskrižju života svih onih koji se u njemu pronalaze. I od toliko tragova koji ostaju zapisani negdje na njegovim ulicama, postoji onaj jedan trag. Onaj koji spaja toliko različitih ljudi koji su, potaknuti Duhom Svetim, izrekli svoje evo me. Baš Gospodinu. Nas 122 disalo je kao jedno. 122 puta evo me odzvonilo je zidovima Franjevačke crkve koja je postala najljepše mjesto na svijetu. Usudila bih se reći da je postala Franjina Porciunkula. I mi, poput Franje, krenusmo u svijet popravljati Tvoju crkvu. Tiho, ponizno, nenametljivo. Bez torbe i štapa. Svatko je od nas ostavio svoje viteške snove negdje po strani i krenuo za Tobom. Neki su tek na početku puta, a neki su već dobro utakali stazu kojom idu. Klupko nekih lijepih emocija zakotrljalo se i neumorno se odmotavalo toga dana. Ponos, suzne oči i susret s Tobom u braći i sestrama. Eto to se dogodilo te nedjelje.
svatko od njih tako poseban, a tvoj jednostavan, radostan. Hvala ti na njima. Teško je opisati sve ono što sam doživjela te nedjelje. Tolika radost se osjetila u zraku. Vjerujem da svi oni ljudi koji utorak i 20 sati vežu za dobro poznatu lokaciju, dvorana ispod zvonika, Franjevačka, doživljavaju slično kao i ja. I dugo će još trebati da se slegnu svi dojmovi. Da me pitate što me to drži zajedno s ovim ljudima, ne bi vam znala reći. Samo znam da sam svjedok i dio jednog Božjeg čuda koje živi i tiho gradi neki bolji svijet u ovom ludom vremenu. Ponos i zahvalnost nemjerljivo se množe u mom srcu nad spoznajom da sam i ja onaj kamenčić koji gradi ovaj savršeno nesavršeni mozaik Božje ljubavi. I stvarno vjerujem da smo sposobni okrenuti i okrenuti svijet u svojoj radosti i jednostavnosti. Jer ljubav je Božja razlivena u srcima našim, a s njim je sve moguće. Evo to bi bila kolumna naše framašice, kao što je završila naše geslo ove godine, bilo je ljubav je Božja razlivena u srcima našim. Što se ovdje treba još puno nadodati? 122 mladih, jedno mjesto, jedan razlog i jedna ljubav. Slijediti Gospodina na svakom koraku njihova života. Pa zar to nije predivno? Potrebna je spremnost i svjesnost, smirenost. Bili su pripravni upoznati Svetog Franju na susretima utorkom i onim malim nesvjesnim susretima kada se uhvate da čitaju ili pričaju o njemu. U sebi su skovali ljubav prema njemu, prema braći framašima i sve to prinijeli na taj dan primanja i obećanja. To je najsvečaniji događaj naše framaške godine, te najvažniji za jednog framaša. Postoje tri dijela obreda, to su primanje u framu, kao da si jedna malena duša koja potajno prilazi nečemu velikom, ali spreman si reći evo me, jer u srcu tinja plamen koji se ne glasi. To je posebna vrsta ljubavi. Da li daješ svoja prva obećanja? Sigurno mogu reći da nikada neće postojati nešto veće za jednog od nas od tog događaja. Izlaziš na oltar, primaš onaj tau i čitav svijet na sekundu staje, te na trenutak kao da čuješ glas. Izabrao sam te. Tebe šaljem. Hajde pođi i postani ti ribarom ljudi, svjedokom vjere, stupom nade. Trnci drhtaju glasu i mir u srcu su zapravo glavne komponente toga osjećaja. I tu imamo još i obnovu, već si onaj stari, dobro upoznati framaš, ali je tvoja duša skriva nešto više. Ostavite tu da pokažeš koliko se rad u ljubavi isplati, koliko framaška obitelj vrijedi. I opet si sprema reći evo me, baš kao prvog dana, prvog puta i dati sebe bolje nego prije. Neizmjerna je ta ljubav Božja koja je razlivena u srcima našim, baš kao što slogan govori ovogodišnjih primanja i obećanja. I ovu godinu za nas ne obilježava virus, maska ili nešto treće, obilježava je baš grupa mladih koja svoju mladost posvećuje Kristu. Samo njemu, koji u nas tka život. I to je čitava smisao. Što ti čovječe više treba? Ovo je također bilo razmatranje jedne naše framašice upravo na ovu predivnu kolumnu koju smo čuli. Ja sam evo malo je reći oduševljena razmišljanjem i mislim da svakom čovjeku treba baš ovo što svaki framaš prolazi kroz cijelu godinu, kroz cijeli život i što mu frama daruje. A sada ćemo zajedno predahnuti uz pjesmu Ljubav Božja koju nam donose sestre Palić. Ljubav Božja velika, što teče kao rijeka, zbog mene grešne talaš.
tama ga pokriva. Gle čovjeka na križu tom, moj grijeh on uze na se, osramoćen svoj čujem glas, kako mu se čen bez stida. I ničim se ne hvalim ja, nit mudro svoju tvrdim, samo s Kristom ja se hvalim sad. I ljubav svoju nam je i pjesma, odnosno prošla, a prošla su i primanja i obećanja. I sad se većina pita što sada, kuda i kako dalje. Nastavit ćemo s još jednom kolumnom koja će malo pobliže reći o tome. Što nakon Pio? Netko se potrudio i vođen osjećajima pisao o dugo iščekivanoj framaškoj nedjelji. No ja ti neću pričati o tom danu, neću ti pričati o suznim očima, gorljivim srcima i ponosnom sudjelovanju na toj svetoj misi, jer u tom danu su satkani svi prethodni susreti. Taj dan je došlo na vidjelo ono što je svatko od nas radio ne samo utorcima na susretu, nego svakim danom u tjednu. I ja sam baš ponosna što sam dio ove mase. Jer potiho, promatrajući, vidim kako ovi ljudi neprimjetno i nenametljivo unose promjene u svaku česticu društva. Donose ti svoj sjaj i ljepotu na dlanu. Ne možeš to ne primijetiti ili zaobići. Uzvišenost koja se tako pruža mora se zagrljajem prihvatiti, pažljivo pohraniti u srce. Ja ti želim pričati o utorcima u kapelici i dvorani ispod zvonika, susretima u kripti i onima na parkingu, odjecima smijeha u radu po grupama i prosjevima duše u klanjanju presvetom oltarskom sakramentu. Sve su to naše nedjelje, rascjepkane kao ono srce na oltaru, rasute da se spoje u jednu potpunu cjelinu. Želim ti govoriti o odluci onih koji su odlučili biti ustrajni i pažljivi slušatelji tvoje riječi, o onim framašima koji su stali pred oltar, dali svoje obećanje po prvi put i stavili tau oko vrata. Ne mogu zaboraviti ni one koji mu se svaki put iznova vraćaju i obnavljaju ono što su prvi put obećali. To su odluke koje mijenjaju život. Svaki put, svake nedjelje, a do njih se dolazi postupno.
utorcima, misama, željom i upornošću. Uvijek postoji i postojaće dvojba između ostati ili otići. Takva razmišljanja će se javljati baš u trenucima kada se ustrajnost najviše očekuje od nas. Misli poput nisam dostojan ili što ako ne ispunim obećano, uvijek će biti prisutne. No naše odluke ne smiju biti vođene tim mislima. Odnos s Bogom se odvija u dva smjera. Baš kao što mi dajemo obećanje njemu, tako se i on obećaje nama. Opcija otići više ne postoji, zar ne? Jer Frama te neće pustiti dok joj ne daš najbolje od sebe, pa makar to trajalo 10 godina. Možda zvuči zarobljavajuće, no Frama oslobađa. Zapravo, baš ništa ne traži od tebe, dosta joj je tvoje postojanje. No ne dopušta ti ostati na površini, u plićaku, uvlačite u dubine koje otvaraju oči. Tjerate da živiš primljeno i obećano. Potičete da ustraješ u svojoj odluci, osposobljavajući te za istu. I nemoj brinuti kada pomisliš kako se nisi predao 100% bratstvu, jer svaki tvoj dolazak je tvojih 100%. Trenutak kada se odlučiš dati Frami, odnosno Bogu, vraća ti uloženo. To nije trgovina, dam ti svoje vrijeme, ti meni svoje blagoslove. Ti blagoslovi se ne događaju kasnije, nego se izlijevaju u trenutku u kojem odlučiš zaroniti u njezine dubine. I da, Frama nije cilj, Frama je sredstvo do cilja, iako se to ponekad slučajno zaboravi. Ali vjerujem kako je ta zaboravnost opravdana. Svi se ponekad izgubimo predugo gledajući u zemlju, da zaboravimo na nebesko plavetnulo. Naš obred primanja i obećanja je prošao. Nedjelju je zamijenio novi dan, a naše odluke i življenje obećanog tek započinju. I ne na godinu dana, ovo je za vječnost. Evo, poslušali smo još jednu kolumnu iz reda naših framaša, koja zapravo govori što dalje. Govori o tome da Frama nije tih sat i po utorkom, već svako naše djelo u svakodnevnici. U svakom od framaša u jednom trenutku, i nije bitno jest tu godinu, dvije ili više, jednostavno dogodi se pitanje što dalje. Jednostavno zaroniš u svoje srce i tražiš odgovor. A često smo i sami nesvjesni da se odgovor ne krije u nama, nego oko nas. U svakom od njih koji ljubi Gospodina. Jel ne smijemo posustati? Nije u redu da poslije obreda, reda plesa i kojeg zalogaja, leći i odmoriti. Odmarati u vjeri. Kao da na vrhuncu ispitnih rokova ti odlučiš sebe počastiti dužom pauzom. To ne ide tako. Pravi je put onaj koji umara, na kojem se znojiš i samo čekaš kraj. A onda ti on samo zapuhne vihorom vjetra i sve postaje lakše. Ne smijemo se ni skrivati u sobi, odlučiti da ono obećano živimo samo za sebe. Obećanjem živiš sebe, ali za drugoga. Ovo je također jedno kratko razmišljanje našeg framaša o ovom tekstu što nakon primanja obećanja. Hvala vam što ste bili uz nas i ovog petka. Nadam se da smo vam bar donekle približili što to za nas znači ovaj obred, a i što poslije njega. I uvijek će ostati onaj dio koji se riječima ne može izgovoriti, već jedino životom pokazati. Do sljedećeg puta, mir vam i dobro.